Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dobro jutro i dobrodošli u još jednog gosta dana. Ovog jutra u društvu smo Margarite Maruškić-Kulaš, naravno ravnateljice Akvatike. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama slušateljima i gledateljima. Akvatika je u nedjelju proslavila svoj prvi rođendan. Pa kakav je to osjećaj? Pa zapravo lijepo je bilo proslaviti taj uspješan prvi rođendan. Nekako smo htjeli s našim posjetiteljima, sugrađanima i gostima grada Karlovca podijeliti taj osjećaj uspjeha. Ova prva godina je za nas bila vrlo zahtjevna, zaista je bilo izazovno raditi u akvariju ovu godinu, tako da smo nekako se na tom rođendanu opustili i zapravo shvatili da smo tek prošli zagrijavanje i da nam sad tek slijedi prava utakmica. U nedjelju baš nije bilo neko vrijeme, organizirali ste čak i da detur nastupa, pa kako je to sve skupa prošlo, jeste zadovoljni sa svim slasticama koje su između ostalih došle u Akvatiku? Je, evo, jako smo zadovoljni, Akvatiku je u nedjelju posjetilo 4000 ljudi tijekom cijelog dana, detur je nastupao pod strehom, tako da su i posjetitelji koji su došli u vrijeme koncerta odplesali taj koncert malo po kiši, malo pod oblacima, ali zaista dobre volje. Pojeli smo 100 torti i proslavili rođendan onako baš rođendanski. 100.000 posjetitelja, nešto više od te brojke, posjetilo je Akvatiku u godinu dana, pa kakav je to osjećaj? Mislim da je nekako zakazanih bilo po samom projektu 12.000 posjetitelja u godinu dana. Tako je, da. 12.000 posjetitelja je bio zadani minimum za ostvarivanje ciljeva projekta u prvoj godini rada. Pa zapravo mi smo očekivali, ja kad sam pisala svoju ideju i viziju upravljanja kad sam se javljala na natječaj, ja sam napisala brojku 35.000. Već je to djelovalo puno. Neke velike ambicije u tijekom projekta su još ciljale da na mogućih i 50.000 posjetitelja godišnje. Ali evo, znali smo da je projekt dobar, da će izazvati veliku pažnju. Ali ono što smo mi koji tamo radimo napravili je to da smo odlučili napraviti maksimum u prvoj godini, maksimalno se pojaviti, pozicionirati se na tržištu, svima reći da Akvatika postoji, da je to što je zamišljeno jedinstvena lokacija koju vrijedi posjetiti i u tome smo i uspjeli. 100.000 posjetitelja je ovako jedna lijepa, okrugla i zanimljiva brojka, međutim ona nije sama sebi svrha, nije to ni prioritet, niti je to znak sam po sebi nekog velikog uspjeha, već je upravo to da se Akvatika uspjela pozicionirati kao jedna zanimljiva turistička atrakcija koju gosti iz cijele Hrvatske, a sad već i inozemstva, sa zanimanjem posjećuju i žele doći opet. Postoji li možda neke određene grupe, recimo kao što su školarci iz cijele Hrvatske, koje su se baš ukazale kao dobar target? Recimo kao nešto što oni mogu naučiti, izučavati i sklopiti obrazovanje sa našom ustanovom u našem gradu i županiji? Pa evo, moram reći da je tijekom projekta i planiran takav oblik edukacije u Akvatici. Imali smo sreću da je na projektu radilo zaista mnoštvo ljudi koji imaju iskustvo u edukacijskom sustavu. Mogu istaknuti gospođu Marinu Grčić koja je bila voditeljica projekta, Gorana Jakšića koji imamo sreće da danas radi u Akvatici. Oni imaju zaista iskustvo rada u školama i već u samom pisanju projekta su predvidjeli da se sadržaj Akvatike lijepo uklopi u više predmetnih nastava, tako da smo zapravo prirodno uklopljeni u njihov program. Škole idu na terensku nastavu, biraju svoje destinacije prema interesu i programu tih kurikuluma i zapravo je njima i poželjno doći u Akvatiku jer ovdje mogu zaista puno naučiti. Djeca i školarci su naša značajna grupa posjetitelja, oni su samo jedna od predloženih tržišnih skupina koje mi obrađujemo, ali mogu reći da su vrlo značajni uz djecu koja dolaze u pratnji roditelja. Znači, djeca su nama publika broj jedan, iako mogu reći da u svima nama čuči neko dijete, tako da svako od nas se malo zaigra kad dođe u Akvatiku, vidi te ribe, ali evo, i ribolovci, i umirovljenici, zaljubljenici u prirodu, ljudi koji paze na zaštitu okoliša, svi mogu naći nešto tamo. Ali djeca zaista su ta
publika koje se mi najljepše možemo obratiti? Na početku kad se Akvatika otvorila, bilo je nekih špekulacija po gradskim kuloarima kako je ulaznica preskupa, kako su očekivali da će to biti puno veći objekat, jel, da se brzo prođe. I onda ste jednom prilikom upravo u Gostu dana izjavili kako namjena Akvatike nije samo u tome da to bude akvarij, već da to bude jedan centar za druženje. Jeste li uspjeli u tome? Pa mi radimo stalno na tome. Ulaznica nije jeftina, međutim procjena je da je zaista vrijedna toga. Naravno da će uvijek biti ljudi kojima će to biti skupo. Situacija je kakva je u državi. Nama je svima teško dati neki novac za, rekli bismo, da li je to sad luksuz ili ne znam kako kome. Međutim, ono što se mi trudimo je da svakom posjetitelju zaista pružimo maksimalno ono što je platio i vrlo se zaista se trudimo da doživlje više kod nas. Tako smo recimo odlučili da za sve one koji si ne mogu priuštiti tih 60 kuna ili drugu cijenu ovisno o kategorijama popusta, da evo radimo te besplatne ulaze i prošle godine smo to radili 4 puta i evo na taj način želimo približiti Akvatiku svima. Znači nas ne vodi novac niti zarada, mi smo javna ustanova, ne možemo ostvarivati i isplaćivati nekakvu dobit, sve što zaradimo trošimo u poslovanje akvarija. Održavanje je vrlo skupo, ulaznica ne može biti jeftinija, međutim, evo, djeca plaćaju 25 kuna, ako dođu u pratnji dvoje odraslih ne plaćaju ništa. Djecu smatramo do 18 godina, znači zaista smo išli vrlo fleksibilno u te kategorije popusta i evo, čak i ako netko dođe i kaže, evo, ja stvarno nemam novaca, ali zaista bih volio vidjeti akvari, uvijek ćemo naći načina da se to i dogodi. Znači, nije novac nešto što bi trebalo biti prepreka da se akvari vidi. Mi ćemo s tim besplatnim ulazima nastaviti i dalje, pogotovo za naše sugrađane, jer nam je interes da svaki Karlovčanin dođe u akvari, bez obzira na novac. Uključivali ste se u mnoge projekte. Gotovo svi festivali bili su pokriveni i u nekom dijelu u Akvatici, dakle mislim na onaj dio da su se održavali ili nekakva predavanja ili nekakvi glazbeni dijelovi. Postoji li možda nešto što vam je posebno drago? Dolaze nam novi projekti, tu je i bliže nam se ovo vrijeme Božića, Adventa, napokon će Karlovac dobiti malo drugačiji Advent nego što je imao do sada, pa pretpostavljam da će i Akvatika surađivati kao što se surađivali prošle godine za Advent. Tako, organizacija događanja, kako vlastitih, tako i ugošćavanja različitih manifestacija je jedan od načina da se mi uključimo u život grada, da privučemo čim veći broj posjetitelja i zato smo se uključivali u sve što smo procijenili da nam je da li srodno, da li zanimljivo ili da je na razini kvalitete koju mi želimo postići. Da, bliže nam se Advent. Advent je prošle godine bio naš prvi event u stvari koje smo radili i drago nam je da će se ove godine raditi upravo u centru grada. Mi ćemo se uključiti i podržati ih u tome. Nećemo raditi poseban adventski program na Trgu Akvatike, zato jer želimo da taj naš mali prekrasan advent u gradu zaživi. Radit ćemo nešto drugo tijekom adventa, evo, neka to bude iznenađenje, još malo pregovaramo. Radit ćemo par onako sitnih stvari koje će biti malo posebnije, ali nećemo raditi adventski sajam. Nekako nam je najzanimljivija organizacija bila Noć muzeja. Iako nismo muzej, to je bio plan da budemo, ali na kraju nije u projektu to realizirano iz različitih razloga. Uključili smo se u Noć muzeja zato jer je to jedna prekrasna manifestacija koja stanovnike grada potakne da posjećuju objekte koji se inače i ne mogu posjetiti, kao što je zbirka stare vatrogasne opreme u javno vatrogasnoj postrojbi, kao što je borlinska vodosprema. Evo, ljudi nisu sklonjeni tome da često idu u galerije, muzeje, pa onda se na neki način te institucije otvaraju svoje vrata. Tako smo se prošle godine uključili mi. Napravili smo bombastičan program, imali smo ogromnu posjećenost i to nam je nekako bio najveći izazov i najzanimljiviji.
najzanimljivije događanje. Međutim, svako događanje koje smo radili u Akvatici imalo je neke svoje šarm i privuklo nam je nove skupine posjetitelja, od LED festa, salsa festivala, predstava suvremenog plesa do, ne znam, koncerata. Zaista je ugodno u takvom prostoru ugostiti vrhunske umjetnike i evo, što se tiče predavanja i znanstvenike, znači onako, mi težimo izvrsnosti i podržavamo svaki takav projekt. Idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo na zatragu u Gostu dana, Margarita Maruškić-Kulaš još uvijek je ovdje i pravi društvo u studiju Trend Radija kroz jutarnju šihtu ekipe koja radi jutro. Postoji li možda nešto ovih godinu dana što ste, Margarita, htjeli napraviti kao ravnateljica? Možda neki projekt unutar Akvatike pa se nije ostvario i planirate ga za ovih sljedećih godinu dana? To je zanimljivo pitanje, ovako sad ste me malo zatekli. Pa moram reći da je nekako ovih godinu dana bilo golo preživljavanje, ja bih tako rekla. Mi smo, kad smo se svi zaposlili, ja sam došla u 8. mjesecu prije otvorenja, ostatak ekipe je došao većina u 10. mjesecu prošle godine i morali smo brzo opremiti ustanovu, otvoriti je, staviti u pogon, uspostaviti poslovne procese. U prvom vikendu otvorenja kroz akvarij prošlo oko 5000 ljudi, ako se dobro sjećam, već sam malo i zaboravila. I takav tempo se zapravo nastavio, tako da smo se uglavnom uhvatili u koštac sa opremanjem i održavanjem ustanove. Vrlo veliku pažnju smo posvetili naravno onom što se ne vidi, a to je održavanje zdravlja riba, akvarijske tehnologije. Naravno da je to novi građevinski objekt, pa je tu bilo nekih popravaka, uopće učenja o tome kako objekt funkcionira. Ali usput smo napravili ogroman posao i zaista mislim da ne postoji nešto što smatram da nisam napravila ili propustila napraviti. Iskoristili smo svaku priliku da se promoviramo, da se pojavimo bilo gdje. Dobili 5 nagrada, tako da, evo, bit će teško ostvariti taj tempo i zadržati ga i dalje. Ali sada ulazimo u jedan novi nivo rada, malo stabilniji, jel, stabilizaciju, i vjerujemo da ćemo nastaviti ovako zanimljivo raditi i dalje i privlačiti ovoliko puno posjetitelja. Jel to postoji strah u sljedećih godinu dana od neuspjeha? Strah je konstantan. To je velika odgovornost i ja bih rekla da je ta jedna odgovornost, nije to strah, ali normalno u svakom odgovornom poslu je recimo taj strah sastavni dio dana, ovisno o nekim izazovima. Ja i svi koji radimo u akvariju smo shvatili u stvari da možemo napraviti nešto lijepo za Karlovac i šire. I na tome puno radimo, radimo s ljubavlju, a onda vam je ta odgovornost i, kako vi kažete, strah, više onako izlazi iz te straha od neuspjeha, ali nije to osobno, jel, to je onako, odgovornost prema našoj zajednici. Veliki broj uglednih i političara i ljudi iz kulture koji su posjetili našu županiju, nekom drugom prilikom su posjetili i Karlovački akvari. Kakve su reakcije tu? Ipak je to velika odgovornost i vas kao ravnateljica, ali morate biti na svom radnom mjestu, ne možete biti negdje drugdje, jel? Ipak velika protočnost ljudi i onih koji dalje zapravo šire informacije u svijet o onome što postoji u našem gradu i županiji. Da, mi vrlo rado ugošćujemo sve posjetitelje, pa tako i posjetitelje koji imaju neke više funkcije. Imali smo čast da je Akvatiku otvorio premijer Republike Hrvatske, gospodin Plenković. Nakon toga su nam došla su nam dva ministra turizma, tako u toj godini se mijenjao sastav vlade, pa su došla oba ministra. Oni su nam dali taj poticaj da nastavimo dalje velikim koracima. I onda nas je posjetila nas je predsjednica, tu smo bili vrlo ponosni jer smo na njihovu inicijativu dobili taj posjet, u stvari nismo mi pozivali
ured predsjednice. Tako da evo, to je bilo sve vrlo izazovno, ali nekako dobro smo se uvježbali. Evo, mi se zezamo da zapravo nam nije nikakav problem ugostiti ni 5000 ljudi dnevno, a niti najviši rang. Da, evo, kolega Kur je baš rekao da nam još samo nije bio YouTube i Papa. Evo, čekamo i njih. Možda nam ništa protiv ni jednog ni drugog, tako, to bi bilo genijalno. Mislim da YouTube nije posjetio Hrvatsku od 2009. kad su bila ona famozna dva koncerta na Maksimiru. Ako evo, ako dođu, rado ćemo ih ugostiti. Nema skoro problema. 10 godina je prošlo, bilo bi vrijeme. Bez obzira što ste dobili onako jednu dobru priču u ruke, vi imate lijepu karijeru i prije ove akvatike, prije nego što ste postali ravnateljica akvatike, pa čisto ovako s poslovne strane, koliko je vama to veliki izazov bio? Pa evo, ja sam radila različite poslove na istom mjestu, jel, u velikim turističkim tvrtkama koje su se onda spajale, Kompas i Atlas, kasnije je to preuzeo Agrokor i u vrijeme kad sam ja odlazila iz Atlasa, odlazila sam s funkcije razvoja novih turističkih proizvoda, vodila sam taj odjel. To je bilo vrlo zanimljivo zato jer smo najviše radili na razvoju turističkih proizvoda u kontinentalnoj Hrvatskoj, uz druge poslove koje su uključivali obalu, i mogu reći da sam u turizmu prošla sve od prodaje izleta, operative do menadžerskih poslova i nekako mi se sad čini da je to sve bila dobra priprema za ovo što sad radim. Rad u turizmu je vrlo dinamičan, zahtijeva izuzetno širok spektar znanja, vrlo brze reakcije, a u tim velikim tvrtkama imate priliku naučiti sve ako to želite. I nakon karijere u turizmu, u turističkim agencijama receptivnim kao što su Atlas i Kompas, zapravo su svi poslovi u turizmu prihvatljivi u smislu znanja, zato jer vam takvi poslovi daju vrlo veliku podlogu i snalažljivost u tim novim situacijama. Evo, ja sam imala sreće da sam prošla taj turistički put prije ovoga i evo, drago mi je da sam u Karlovcu i da sam upravo na čelu akvatike. Idemo još jednu kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana, šteta što nismo mogli barem dio akvarija preseliti jutro sa studio. Obično kažem da kad mi ljudi dolaze iz nekih institucija, onda donesu sa sobom dio nje. Možemo se dotaknuti i suvenirnice. Koliko je tu recimo napredovala akvatika, odnosno sama suvenirnica unutar akvatike? Suvenirnica je jedan naš dragulj na kojem posebno radimo. Više se nas bavi, kolegica Ivana Kaleb-Vuletić i ja možda najviše, ali kolegice koje rade u samoj suvenirnici daju svoj veliki doprinos tome. Evo, akvatika ima cilj unaprijediti turističku i gospodarsku sliku grada. Mislim, kao jedna javna ustanova vrlo teško možemo napraviti neke ogromne pomake. Radimo ih u privlačenju gostiju koji onda dođu i osim akvatiku posjećuju nešto drugo u Karlovcu i na taj način ostvaruju neku potrošnju, ali upravo suvenirnica nešto gdje najkonkretnije možemo uključiti naše male obrte, kućne radinosti, umjetnike, OPG-ove. Tako da smo se mi vrlo ozbiljno uzeli taj zadatak i uz tu jednu estetsku komponentu jako pazimo na to da to budu upravo domaći lokalni proizvodi od renomiranih proizvođača. Radimo na tome da ih educiramo kako raditi, znači nekih desetak poslovnih subjekata se otvorilo upravo potaknuto prodajom u našoj suvenirnici. To su uglavnom kućne radinosti, obrti, međutim za neke osobe je to veliki korak, tako tu ima puno papirologije, otpremnice, dostavnice, obračuni, komisijska prodaja, tako je, puno je toga i jako zahtjevno i na taj način mi zapravo s njima puno radimo. Trenutno imamo 57 dobavljača i gotovo svi su iz Karlovca i Karlovačke županije, a ostali su iz Zagreba, Siska, Rijeke, evo, znači opet neki krug oko Karlovca. Prodajemo naravno najviše one jeftinije stvari, međutim prodali smo par zaista skupih predmeta, umjetničkih slika,
suvenira s temom Karlovca i sve su to nekakve poruke koje putuju dalje u svijet. Kažu da riba nosi sreću, pa onda ljudi rado kupuju ribe. Što nije samo zlatna ribica? Pa ne znam, sad evo, neko mi je rekao da bili su u Kini kolege iz grada prošle godine i onda mi je kolegica Vrbanek rekla kako riba nosi sreću i evo upravo se mi time vodimo. I u suvenirnici imamo puno motiva riba, međutim suveniri koji imaju tematiku grada Karlovca isto su vrlo prodavani u našoj suvenirnici i tako sve je to neka poruka koja ide u svijet. A dobro je da to bude originalni domaći suvenir. Ima li možda kakvih poruka iz svijeta akvatice, ste dobili možda razglednice, želje, pozdrave, ne znam, nakon što su ljudi posjetili akvatiku? Imamo knjige dojmova u koje molimo ljude da upisuju, već smo, čini mi se da je peta sada na našem infopultu i uvijek molimo ljude da upišu svoje dojmove, bili oni dobri ili loši. Komunikacija s posjetiteljima je vrlo važna jer nam govori što bi trebali popraviti, na što možemo biti najponosniji i to je jedan naš onako zapis njihovih dojmova. Pratimo recenzije na društvenim mrežama, na TripAdvisoru, vrlo smo aktivni u tom digitalnom svijetu, tako da evo nismo još dobili razglednicu, to je, bi bilo fora, ali svaki dan čitamo što su nam to posjetitelji napisali. Mogu reći da strani posjetitelji su u tom pokazivanju oduševljenja malo jači od naših ljudi. Naši ljudi su dosta kritični, što je nama i drago, jer same pohvale nisu toliko korisne kao kritike. Tako da sve to mi bilježimo, pratimo i radimo na tome da se popravi. Evo, tako da mi to vrlo korisno. Sviđa mi se ovaj termin naši ljudi, pa na što se naši ljudi najviše žale? Naši ljudi se najviše žale na to da se ne vidi čitati legende u akvarijima. Evo upravo prošli tjedan smo imali sastanak u jednom širom sastavu s arhitektima, dizajnerima, tvrtkom koja se bavi rasvjetom i sličnim stručnjacima i radit ćemo sad na tome da to popravimo. Žale se da nas ne mogu naći, tako da s turističkom zajednicom smo već postavili, to je u njihovoj domeni, pa smo zajedno s njima radili prošle godine na tome da se označi prilaz akvatici sa smeđom signalizacijom. Žale se da im je prekratak boravak u akvariju. Onda smo tijekom ljeta svaki dan u 11 sati je bilo besplatno vođenje sa stručnim vodičem jer vođenje traje 45 minuta i vodič naravno iz svog znanja može prenijeti puno više nego sam razgled akvarija. Tako da evo, slušamo te prijedloge, ideje, komentare i pritužbe i onda radimo na tome da upravo to popravimo. Što znači da ćete još vodiča zapošljavati? Većinu vođenja rade naši zaposlenici. I u špicama, a špice su za sad još uvijek stalno, angažiramo vanjske suradnike. Educirali smo sve turističke vodiče koji su licencirani za vođenje grada Karlovca, da vode turističke grupe i u akvatici. Imamo educirane suradnike koji su srodnih struka. Imamo jednu kolegicu koja je diplomirala na agronomiji, jedan kolega iz ekološkog društva EkoPan koji su bili partneri u projektu i oni vode kao stručni vodiči po akvariju. Evo, imamo tako širi krug ljudi koje angažiramo onda po potrebi. Mi smo praktički došli do samog kraja. Vi se žurite na jedno putovanje, velika stvar se događa na Malom Lošinju, a to su dani hrvatskog turizma. Pa evo što očekujete tamo, čula sam da će se nekoliko tisuća ljudi iz turizma susresti upravo na Malom Lošinju i da se čak očekuje povećanje, te da ljudi koji će doći, jel, vas predstavnika ovih super institucija i ostalih inih ljudi, te da ćete ima zanimljive predavače. Da, dani turizma su najveće turističko okupljanje u Hrvatskoj. Ja idem svake godine, to je nekako još iz vremena kad sam radila u turizmu, vrlo korisno, ne samo zbog predavanja, jer Hrvatska turistička zajednica to uvijek lijepo složi, zanimljivo, poprate se trendovi, ali najvažnije u svakom poslu je taj networking i druženje s kolegama, jer se tu ostvaruju neke više korisne informacije.
Da, idemo danas na Lošinj, idemo u jakom sastavu, kolegica Ivana Kaleb Vuletić, voditeljica marketinga Akvatike i ja idemo u ime naše ustanove. Onda idu predstavnici Karlovačke turističke zajednice i turističke zajednice Karlovačke županije. Vrhunac će nama biti večeras kada ćemo prisustvovati na dodjeli nagrada, godišnjih nagrada Hrvatske turističke zajednice, gdje je Akvatika finalist u kategoriji održivog turizma. Evo, već sam ulazak u finale nama puno znači, ako dobijemo nagradu to će biti vrhunac, ali uopće prilika da se pojavimo u tom društvu kao finalist je velika stvar za Akvatiku i donijet će nam dodatnu vidljivost i promociju, a održivi turizam je upravo ono što mi promoviramo i u što se prekrasno uklapamo. Evo, držite nam fige i navijajte. Večeras je taj dan. Samo sam čekala da to kažete. Slušam vas što pričate, ok, dobro, ali svi smo mi ljudi, bilo bi dobro da dođe još i to i tako, jel? Da, da. Hvala vam puno. Sretan vam rođendan. Kažu da, da je bolje čestitati nakon rođena nego prije, jel donosi nesreću, pa evo, nadam se da prihvaćate ovu čestitku, iako su prošla 3 dana od rođena. Hvala lijepa. Hvala vam.